11. veljače dan je jedinstvenog europskog broja za hitne službe 112, sustava koji na području Hrvatske djeluje već punih 12 godina. Sustav se pokazao višestruko korisnim, a osnovna mu je zadaća prijem svih hitnih poziva kod situacija u kojima su ugroženi ljudski životi, imovina ili okoliš. Poznati broj 112 znači mnogo za pogotovo turiste ili ljude koji ne moraju pamtiti brojeve naših službi, a i turisti koji ih ni ne znaju, jer u njihovim zemljama su drugi brojevi, a broj 112 je eto, od 91. se lagano uvodio u Europu i sada sve zemlje moraju imati taj broj kako bi bilo jednostavnije pozvati za bilo koju vrstu nesreće. Operativno sustav se sastoji od 20 županijskih centara, a jedan od njih smješten je u Rijeci. Prošle godine prema tom centru upućeno skoro 110 tisuća poziva, a najveći se broj njih odnosio na potrebu za hitnom medicinskom pomoći. Nakon toga zovu, trebaju policiju, vezano za razno razne stvari, prometne udese, razbojstva, krađe, eto, nakon toga vatrogasce. I dobar dio poziva ide na nekakve poremećaje u komunalnoj opskrbi i takve slične stvari. Trećina svih poziva prosljeđuje se žurnim službama, dok ostale rješavaju sami. Uvijek ima onih koji nešto pitaju, traže i to je ono što bi ja uvijek savjetovao građanima. Nemojte zvati 112 da pitate, da se informirate, nego za to slušajte medije. A nas zovite kad vam stvarno treba pomoć, jer ćete nam inače zauzeti linije koje su potrebne onome kome stvarno treba pomoć. A velika pomoć kod izvanrednih situacija su i potražni psi, čije osjetilo njuha pomaže tamo gdje oči čovjeka nisu dovoljne. Treniramo s njima jedanput tjedno, znači prvenstveno spašavanje iz ruševina, znači spašavanje iz potresa. A svaki put kad se ukaže potreba, znači ukoliko se neko izgubi u šumi i neka velika akcija je, znači kada ljudi iz Gorske službe spašavanja izađu na teren i ljudi nisu dostatni, onda izlazi pas. Pas na terenu može zamijeniti recimo do 20 ljudi. Predavanje o sustavu civilne zaštite i primjeni broja 112 kao i demonstracija vještine potražnih pasa prikazani su danas učenicima osnovne škole San Nicolo, koji su sa velikim zanimanjem popratili prezentaciju.